Mislim da ova tržnica i ove tržnice koje smo mi obišli zadnjih dana, moramo s njima dati također poruku. Ovdje neki ljudi žive, ovdje rade od vlastitog proizvoda, taj isti proizvod prodaju i od tog istog proizvoda trebamo u budućnosti zajednički staviti u jednu priču koju mi sada i sufinanciramo. S jedne strane ćemo imati nuklearni otpad i smetlište, s druge strane ćemo imati ono što je najvažnije u budućnosti za ovo područje, ekološku proizvodnju. Zanimljivo je da ova studija nema ni jednu znanstvenu ni stručnu uporište, da je napravljena ishitreno, bez ikakvih istraživanja, ispitivanja prostora u kom se nalazi. Geološka strana tog problema je da je to porozno tlo od pješčenjaka nastalo karbonskom sedimentacijom, u stvari to je morsko dno, porozno, propusno i neadekvatno za bilo kakvu gradnju. To je prostor vodozaštitni, znači ogroman bazen pitke vode, a ono što je najzanimljivije to je prostor izuzetne prirodne vrijednosti, jer Europa je prepoznala taj prostor i proglasila ga područjem Nature 2000, posebnim zaštićenim staništima u Europi, biljnog i životinjskog svijeta. Građani Petrinje, svi gradonačelnici, župan, svi koji se mogu više uključiti, ne bi smjeli biti županija domaćin nuklearnog otpada, ne bi Sisak smio biti grad, glavni grad nuklearnog otpada županije i svih županija. Sve regije su se glad toga riješile nama u krilo. I ako ne budemo tu bili jedinstveni, bojim se da svi oni lobiji koji su plaćeni i preplaćeni da nam uvale. Na prostoru Republike Hrvatske postoje gotova skladišta. Jedno takvo je u Biokovu koje je bilo spremno i izgrađeno tako da može izdržati direktan nuklearni udar. Ono je sad napušteno i spremno bez jedne kune ulaganja da prihvati nešto tako. Zašto to nije tamo, u tom pustom prostoru, nego ovdje u blizini granice koja je sama po sebi problem i u jednoj takvoj prirodnoj ljepoti i prirodnoj vrijednosti. Poruka je prema gradonačelniku Gline, načelniku Topuskog. Oni se ne uključuju, imaju tvornicu zdrave hrane, imaju Topusko, imaju lječilište, evo, imamo i svetište. Sve mi to imamo kao jedan ogroman potencijal, turizam kroz kojeg možemo sačuvati upravo ove ljepote. I mislim da je naša društvena odgovornost prema prostoru na jednoj visokoj razini, ali trebamo i još ljudi više oko sebe, trebamo struku i trebamo one ljude koji će moći napraviti jednu studiju zašto ne nuklearnog otpada. Kod same izgradnje nuklearke Krško osobno sam radio i ronilačke radove smo izvodili za tvrtku Westinghouse. To je američki izvođač, oni su napravili u biti Krško. I poslije na večeri nam je glavni inženjer, nekakve prijateljske odnose smo uspostavili, rekao je doslovce ovako. Jedna generacija, ovo što mi radimo stavlja, to se odnosi na nuklearku Krško i na svaku, jedna generacija će od svog rođenja pa do smrti uživati u dobrobiti i tome šta daje ta elektrana i šta proizvodi, to je struja. A stotine drugih generacija će biti u problemu zbog toga šta će ostati poslije nje. Mi se spremamo u četvrtak u 2:30 na Trgu hrvatskih branitelja, idemo u Dvor. Autobus će ići i kogod bude htio neka se pridruži, daće svoj doprinos sigurno za svoju djecu.